Sunday morning, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been taken away from the entrance. She went running to Simon Peter and the other disciple whom Jesus loved. They have taken the Lord from the tomb, and we don't know where they have put him. Then Peter and the other disciple went to the tomb. The two of them were running, but the other disciple ran faster than Peter and reached the tomb first. He bent over and saw the linen cloths, but he did not go in. Behind him came Simon Peter, and he went straight into the tomb. He saw the linen cloths lying there, and the cloth which had been around Jesus' head. It was not lying with the linen cloths, but was rolled up by itself. Then the other disciple, who had reached the tomb first, also went in. He saw and believed. They still did not understand the scripture which said that he must rise from death. Then the disciples went back home. Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked in the tomb. And saw two angels there, dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head, the other at the feet. "Woman, why are you crying?" they asked her. They have taken my Lord away, and I do not know where they have put him. Then she turned around and saw Jesus standing there. But she did not know that it was Jesus. Woman, why are you crying? Who was it that you were looking for? She thought he was the gardener, so she said to him, If you took him away, sir, tell me where you have put him, and I will go and get him. Mary. She turned toward him and said in Hebrew, Rabboni. this means teacher. Do not hold on to me, because I have not yet gone back up to the Father. But go to my brothers and tell them, I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God. So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord, and related to them what he had told her. It was late that Sunday evening, and the disciples were gathered together behind locked doors because they were afraid of the Jewish authorities. Then Jesus came, stood among them. Peace be with you. After saying this, he showed them his hands and his side. The disciples were filled with joy at seeing the Lord. Jesus said to them again, Peace be with you. As the Father sent me, so I send you. Then he breathed on them. Receive the Holy Spirit. If you forgive people's sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. One of the 12 disciples, Thomas, called the twin, was not with them when Jesus came. So the other disciples told him, "We have seen the Lord." Unless I see the scars of the nails in his hands,
and put my finger on those scars and my hand in his side, I will not believe. A week later, the disciples were together again indoors, and Thomas was with them. The doors were locked, but Jesus came and stood among them. Peace be with you. Put your finger here and look at my hands. Then reach out your hand and put it in my side. Stop your doubting and believe. My Lord and my God. Do you believe? Because you see me. How happy are those who believe without seeing me? In his disciples' presence, Jesus performed many other miracles which are not written down in this book. But these have been written in order that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that through your faith in him you may have life. Dobar dan svima. Za one koje još nisam stigao upoznati, ja ću se kratko predstaviti. Moje ime je Igor Konaković. I ono možda što je najviše uobičajeno je, a za mene najvažnije, kako bih vam se predstavio, ja sam čovjek koji voli Isusa Krista. Stvarno. I evo sad kad sam već spomenuo svog sina, za početak vam hoću reći što je moj sin, meni neki dan dok smo se vozili u Crvenom Zmaju, što je on meni rekao? Po Uskrsu, kaže on meni, tata, mene Uskrs podsjeća na zimu i proljeće. Kaže, gledaj, zima traje 3 mjeseca, otprilike koliko je i Isus bio u grobu, mrtav. I kaže, onda ničega nema, sve je mrtvo, i onda dođe proljeće, sve oživi. I kaže, kao kad je Isus uskrsnuo. I meni je bilo interesantno kako malo dijete koje ima 8 godina tako razmišlja i onda sam ja razmišljao, ne, stvarno, svake godine se ponavlja isto. Da li je to slučajno? Ili netko tko je to dizajnirao želi dati jedan mig, jedan znak, skrenut pažnju i reći, ne, vidi, pred očima je svake godine se događa podsjetnik na smrt i na uskrsnuće. I neki ljudi zabiraju to, neki ne. Ja sam vas htio pozvati da zavirimo malo danas u Uskrs. Mene Uskrs podsjeća kao na jedan poklon, zamotan, prekrasan, ukrasni papir. Jedna kutija u kojoj je poklon, prekrasan ukrasni papir. I onda mnogi od nas kao da nikad ne otvore taj lijepi poklon, da vidimo šta je unutra u tom samom poklonu, šta je sadržano. Treba odmotati taj papir i zaviriti unutra. I evo danas bih htio da zajedno zavirimo, da vidimo što je stvarno u sadržaju Uskrsa i ima li tu nešto za nas osobno. I onda kad govorimo o Uskrsu, da bi bili na pravoj frekvenciji, ja ću radije sad češće govoriti o uskrsnuću. Uskrs je blagdan koji obilježava Isusovo uskrsnuće. I ako hoćemo zavidjeti u tu temu, onda je najbolje otići onaj izvorni izvještaj. Kako je to stvarno bilo? Znači, biblijski izvještaj, da znamo stvarno kako je to bilo. Jer svako od nas vjerovatno je slonilo neku svoju verziju i dobar je primjer, to je onda kao priča o uskršnjem Zekiju.
Znate za priču o uskršnoj crkvi. Svako ima neku svoju verziju i tako sa uskrsnim Isusom svako ima neku svoju verziju i uklopi u svoj život onako kako njemu paše. I to je pravo svakog čovjeka, ali evo ja vas pozivam da danas zajedno zategnemo i pogledamo šta biblijski izvještaj kaže kako je to izgledalo. Gledali smo film i zapravo ono riječi do riječi govori prenosi ono što je napisano u Bibliji. Ovi titlovi koji ste vidjeli, to su doslovno preuzeti riječi iz Evanđelja po Ivanu. I onda možemo vidjeti da taj prvi uskrs, ako možemo tako reći, ili dan, vrijeme kad se dogodilo Isusovo uskrsnuće, nije bilo ni malo lepršavo, opušteno, proslava, uz bogatu trpezu i svi su veseli. Zapravo je bilo vrijeme straha za učenike, nedoumice, razočarenja, tuge, nesigurnosti, pitanja što će sad ovi ljudi učiniti sa mnom, ove vlasti, kad se sjete da sam ja jedan od Isusa, od ovog razreda. Što će sad biti sa mnom? To je atmosfera koju smo vidjeli na ovom kratkom filmu. I onda, kad se sad sjetimo ovih scena i još bolje pogledamo pred očima taj biblijski tekst, razmišljamo kako je izgledalo to vrijeme kada je Isus uskrsnuo. Evo, to je ono što smo gledali, što se dogodilo. Biblija kaže da je Isus zaista uskrsnuo. I kao dokaz uskrsnuća navodi da je kamen, veliki težak kamen sa Isusovog groba bio otvrten. Vrlo težak kamen, koji nije mogao pomaknuti od čovjeka. Da je grob bio prazan. Da su zavori u koje je Isusovo tijelo bilo zamotano bili tamo, bez tijela. Da je ubrus koji je stajao na Isusovom licu bio posebno složen, presavijen i stavljen pored zavora. Neko je imao dovoljno vremena da to napravi. I ono što je zadnje, najmanje važno je svi ti očevidci, od kojih ovdje samo neke smo Biblije. Marija Magdalena, Petar i Ivan, apostoli, nevjerni Toma, ali na drugim mjestima Biblija govori da je Isus se pokazao pred čak 500 duša. Ovisno o tome kako brojiti, jer Biblija je znala u ono vrijeme brojati samo muške glave, minimalno 500 duša, a možda i više, ako nisu brojali žene. U to vrijeme, kada je bilo vrijeme straha od progona, kada je bilo jako nepopularno reći ja sam Isus. Neki od nas se malo sjećaju te atmosfere, iako je to puno blaže. Kad su došle demokratske promjene, odjednom su svi navalili u crkvu i rekli ja sam isto kršćan. Prije su se mnogi ljudi skrivali. Neki od vas se toga sjećaju. Nije bilo popularno uvijek biti kršćan. Ili se takvim zvati. Ovdje je to bilo puno ekstremnije. Mogao se doslovno izgubiti glavu. Pa sad razmišljam. Koja je ludost bila tvrditi da je Isus stvarno živ i da zbog toga izgubiš glavu ako on nije živ, a prije toga ti nisi ne očekivao da će on uskrsnuti. I to nije dvoje troje ljudi. To je ogromni broj ljudi koji su mogli biti pobijeni, ali nijedan izvještaj nije napisan kao izvještaj koji kaže ustanovili smo i zaključili da su svi ti očevidci lažni. Znači možemo razmišljati o Bibliji samo kao povijesnom izvještaju, na kratko. I onda ako se sjećate da trčali su Petar i Ivan u tog groba,
Ivan je bio mlađi i brži, vjerojatno i došao je, nije ušao u to. Petar je ušao u to. Onda uđe Ivan i vidi zavod. I vidi taj krst i piše poginuo. Vidi i poginuo. On nije zatvorio svoje oči, nije isključio svoj mozak. I on rekao, ja vjerujem u sve znaš. To je ono što skeptici nazivaju intelektualno samoubojstvo. Vjera je intelektualno samoubojstvo. To je za same ljude koji se nemaju šta osloniti, onda svašta vjeruju. Ti ljudi nisu očekivali da će naći nazad grob, nisu očekivali da će zapravo Isus uskrsnuti. I onda izgleda kao da su te činjenice o Isusovom uskrsnuću bile tu na raspolaganju za one ljude koji ih žele sagledati. Pa tako onda je pitanje da li vjera intelektualno samoubojstvo. Znači, jedno pitanje, prijateljstvo, jesi li ti sagledao taj izvištaj pažljivo, pomno i onda donao svoj sud? Ja to u šali znam reći oprez, visoki napor, jer ako to sagledaš, može ti se nešto dramatično dogoditi. Taj izvištaj ti može dramatično promijeniti život. To je što se tiče dokaza, kako to Biblija prikazuje djelo. A koji su učinci? To što je Isus uskrsnuo, ako je uskrsnuo, kakav to efekt ima? Nedavno sam pročitao jedan članak da je neka skupina ljudi ponosno izjavila da oni u posjedu imaju Budin zub, znači zub od Bude, osnivača budizma. I jako su ponosni ljudi na to. Smatruju da je to vrlo važno mjesto. Što dokazuje, ako oni zaista imaju Budin zub, što to dokazuje? To znači da je Buda mrtav. A šta imamo? Šta nam je preostalo u Isusu Hristu? Nemamo zub. Imamo prazan grob. Ako je Isus stvarno uskrsnuo, to onda znači nekoliko stvari. To znači da on nije lagao, nego da je on stvarno više od čovjeka, da je on stvarno bio Bog i je Bog u ljudskom tijelu. Sin Božji, Mesija, spasitelj ljudi. Drugo, to znači da je njegova žrtva prihvaćena, da je Bog prihvatio tu valutu kojom je Isus plaćao ljudski dug za grijeh. Znači da je Bog uvažio, dozvolio da Isus napravi taj most u velike provalije od Boga do čovjeka. Treće, to znači da smrt nije kraj. Znači, postoji netko koji je nadvladao neprijatelja kojeg se svi boji. Možda najljepšeg neprijatelja koji se svaki čovjek boji. A to je smrt. I postoji netko koji je pobjedio smrt. Konkretno. Obezhrijebio je, kako na nekom mjestu piše Biblija. Imaš moćnog protivnika koji jednom neko uzme snagu. Izgubi sve mišiće. Postaje mlin. I možeš ga nokautirati samo tako da ga gurneš malim prstom. To je ono što je Isus učinio. Kad Biblija kaže pobjedio smrt, a šta to znači? To znači da onda on ima vlast dati svakom život. Jer ga je ponovno uzeo sebi na smrti. Dati svakom život. Zamisli to. Drugi. I zadnje, ali najmanje važno, drugog uskrsnuća, znači da je on živi. Znači da je moguće s njim imati živi odnos, danas. E sad, ja sam se pitao, zašto ljudi olako prihvaćaju izvještaj o navodnim kliničkim smrtima i povratku u život? To je vrlo čudesno. I neću komentirati da li to istinito ili ne, to je za neku drugu diskusiju. Ali ljudi to prihvaćaju. Međutim, izvještaj o uskrsnuću mnogi ljudi imaju otpor prihvatiti. Zašto je to tako? Ja ću vam reći moje mišljenje.
I mislim kad čitate Bibliju da možete to pronaći u Bibliji. Zato što priča da je neko klinički uživio. Da ili ne, neće toliko bitno promijeniti tvoj život, odnosno, točnije, ne traži odaziv od tebe. Ali izvište da je Isus uskrsnuo. Urgira čovjeka da reagira. Jer ako je on uskrsnuo, onda znači da ga trebamo prihvatiti i primati kao onoga koji je on rekao da jeste. I da onda trebamo orijentirati svoj život prema njegovim uputama. To je tako. To znači da postoji jedan apsolutni autoritet iznad tebe i mene, koji mi trebamo slušati. A to je čovjek koji jako teško odvalena. I ja sad imam mali pogled kod kuće da vidite to zacrtano. I zato je ljudima teško prihvatiti da je Isus zaista uskrsnuo. Zapravo, puno jednostavnija verzija da je Isus smrtan. Jer živi Isus stvara komplikacije. Šta će ti sad sa živim Isusom? Gdje će se ga staviti u svoj život? Gdje da ga se jeste? Šta ću s njim? Ne da je život, da je Isus neki stvar. Kako ću sad s njim? Imate odmah se otvara gomila pitanja. Lakše je ako je Isus jedan dobri, dragi, plemeniti, učitelj, patnik, koji nam je pokazuje na primjer kako treba živjeti i onda je nadreljeno. Zapravo, i sad mi mislim da slijedi taj primjer, to baš i nije previše inspirativno, to znači da ćeš ti nadreljeti. Kako reagirati na život Isusa? Kad smo gledali ove filmići, kad čitamo ovaj izvještaj, onda vidimo već nekoliko ljudi koji su različito reagirali na Isusovo uskrsnuće. I vidimo Mariju koja reagira srce. Kao vjerovatno većina žena, vrlo emocionalno. Vidimo učenike koji ne plaču, kao pravi muškarci, gledaju, analiziraju, zaključe nešto i u kući možda nadođu, kao muškarci. Razumno. I vidimo jednog skeptičnog čovjeka, sumnjičavog, nevjerojatno, kako smo vjerovali da većina nas najsličniji. I u ovom jednom realnom izvještaju vidimo vjerovatno dobar dio nas. I prva osoba koja se Isus pokazao je Marija Magdalena. Njena privrženost Isusu je nju dodala da dođe na groblje još u mrak. Ja nemam namjeru više groblje po mraku. Nisam previše plašen čovjek, ali nemam ništa od tome primoćno da idem na groblje po mraku. Ako ideš na groblje po mraku, to znači ili da si čudan, ili da imaš stvarno dobar razlog za to. Vidite, znate šta je magnetska privlačnost? Nju je Isus toliko privlačio da on jednostavno tamo mora ići. I ja se pitam, čime je Isus Mariju toliko zadužio da ona čak u mraku tamo stoji na grobu? Vidite, Marija je imala tešku prošlost. Demone prošlosti. I susrela je u jednoj točki svog života Isusa. Tražila je. Očekivala je od njega da on promijeni život. Nije to napravio. On je njoj očistio život. Promijenio joj život. I zbog toga mu je ona bila zahvalna do groba. Doslovno. I ona je dobro znala kako je izgledao njen život. Prije susreta sa njim i poslije. On je stvar promijenio njen život. I to je dobro pitanje za svakog čovjeka kad razmišlja o uskrsu, o Isusovom uskrsnuću. Ovo pitanje. Jesam li ja osobno susreo Isusa Hrista? Ja osobno. Da li sam ja njega tražio? Da li sam ga tražio da to promijeni moj život? I da li je to učinio konkretno? Kako?
To je ono konkretno. Zašto mislim da svako od nas zdrave pameti bi bio zainteresiran? I onda Marija ga prepozna tek kad je on pozove njenim imenom. Tako slično, osoba koja traži, Biblija piše kasnije, osoba koja stvarno traži Isusa Krista, moći će prepoznati glas, njegove riječi, da on zove tebe po imenu. Biblija za sebe tvrdi da je ona živa Božja riječ, kroz koju Bog i danas progovara, po imenice, po nam osobljivima. Jedno hipotetsko pitanje. Što mislite, da li je moguće da onda nastavno na to i danas Bog, kako mi čitamo Božju riječ, i danas Bog nekoga poziva imenom ovdje među nama sad u ovoj dvorani? Da li je to moguće? I to apsolutno moguće. Možda, ako načuli uši, možda i čujemo. Neki put ako ne obraćam pažnju, ne očekujem, onda i ne čujem. U svakom slučaju, na primjeru Marije vidimo kako je pravi odnos sa Kristom, ona je osoban odnos. Za to je Isus zainteresiran, za to je Bog zainteresiran. I da on poznaje čovjeka osobu po imenu. Znači, to nije nekakva masovna pojava ili religija, već se radi o osobnom odnosu između čovjeka i Boga. I onda ima jedna velika novost o kojoj čitamo. Gdje kaže Isus Mariji, ne zadržava me sada, ja moram uzeći Otcu svome i Otcu vašem. Po prvi puta Isus ovdje kaže Otcu vašem. Na jedan takav način. Do sada je učenike nazivao svojim slugama, svojim učenicima, prijateljima, a sada ih naziva braćom. Kaže, i vi reci moje braće, da ja odlazim našem Otcu. To znači da sada kad je Isus uskrsnuo, on je otvorio put da čovjek može postati dio Božje obitelji. Da može postati Božje dijete. Bez uskrslog Krista, bez njegovog uskrsnuća, to nije moguće. I vidimo onda zapravo ovu Mariju koja je neplanski, emocionalno došla na taj grob i ne znala šta će. Totalno dezorijentirana, ali srce je vuče. Vidimo barem jednu stvar. Da možda, ili sigurno, onaj ko traži Isusa osobno, da ga taj naći. I da će onda takav Isus pomoći osobi, dati joj pravo razumijevanje, sluh i vid da ga prepozna. I onda idemo dalje. Dolazimo do Isusovih učenika. Govore muškaraca zatvoreni u jednoj sobi, ako dosta ponižavajuće. A ono što je lijepo u tome je da vidite, Biblija je istina. Ona ne prikazuje apostole kao neke heroje koji su neustrašivi i ničeg se ne boje. I ljudi su bili zaključani u sobi, bojali su se, neki bi ih nazvali kukavice. I to Biblija ne skriva pod tepih. Kao izvještaj iznosi što se događalo. Zaključano vrata. Preplašeni učenici. A ipak čitali smo malo prije da je onaj učenik vidio i povjerovao. I sad, Isus je uskrsnuo, to je za njega bila činjenica, stvarnost, ali njegova reakcija je bila drugačija. Za ne, zajedno sa svojim prijateljima u sobi i boji se. Je moguće da neki ljudi čak i umom kažu, pa je, Isus je uskrsnuo. I šta sad? To možda ne čini nikakvu promjenu. Zašto je to tako? Jeste čuli
kad za ono retoričko pitanje koji je najbliži put u svemiru? Kažu da je to put od glave do srca. Što je nedostajalo ovim ljudima koji su neki od njih znali da Isus Hristom? Nedostajalo im taj osobni susret sa Isusom, sa živim Isusom. I onda Isus dođe, pokaže svoje probodene ruke, svoj Bog, i oni vide da to nije halucinacija, da oni stvarno vide, da ga mogu opipati, da on jede sa njima, da on nije duh. I od tog trenutka njihov život se radikalno promijenio. Jedno dobro pitanje, jedan dobar test. Da li sam ja stvarno sreo tog Uskrslog Isusa Krista je ovaj pokazatelj? Da li je moj život radikalno promijenjen? Jer Isus ovdje njima kaže, kao što mene poslao Otac, ja šaljem vas. Ti ljudi su me strašimo nakon toga izašli iz zaključene sobe. Nakon što je Bog spustio silu svoju na njih. I namještali znatu da je Isus živ. Tukli su ih, ubijali su ih zbog toga. Bacali lavove. Imamo filmove o tome. Imamo povijesne dokumente. Jer su imali neizdrživu želju da svima kažu da Isus živ. Zašto? Pa zato što su razumom i srcem bili presvjedočeni. Nisu više mogli nikada izbrisati to iz svoje glave i svog srca. I to je dobar test za čovjeka. Ako postoji u meni ta želja da kažem, bez obzira na cijenu, kako ćemo ljudi gledati, Isus je živ, ja. Isus je živ. Ljudi se podsjekuju. Ili te zaobilaze. Bez obzira na cijenu, ako postoji taj, ajmo reći nagrad, bolje reći poziv, to je dobar pokazatelj da si ti vjerojatno sreo Isusa Uskrslog. I tako vidimo da je ovo srce kod Marije i razum kod učenika jedno i drugo ima svoje mjesto. I da prema tome, što Biblija kaže, vjera u Isusa Krista Uskrslog nije intelektualno samoubojstvo, jer će to samo odaziv na onu stvarnost koju prepoznaju i razum i srce. I onda meni najdraži susret, zapravo, u kojem mislim da se mi, najviše nas možemo prepoznati, je ovaj naš nevjerni Toma. I tu mi još bolje Biblija zapravo pokazuje kako je ona realna i iskrena. Pazite, Toma je apostol, a sramota je. Na neki način. On bi trebao biti stručnjak. I da on je tako skeptičan i sumnjičan. Ali ne, Biblija je iskrena, ne skriva to sa strane. Pod tepih. Da sve bude u redu kako treba. Nego piše da je Toma sumnjičan. On traži ekstra dokaze. Ekstra od onih koje je čuo. Ekstra od onih izvještaja koje je čuo. Od onih riječi. On to želi vidjeti, opipati. Sam. A s druge strane, ljudi masovno prihvaćaju čak znanstvenom polju razne pojave koje ne mogu opipati, niti vidjeti. Ili nešto jednostavnije. Kada pogledate žarulje na strop, vi znate da je to svjetlo, znate da je to nastalo temeljem električne struje koja putuje kroz ove žice na lijepu stropu. Tko od nas vidi tu struju koja ide kroz žice? A opet, vjerujemo, znamo. I tako svaki dan. Toma želi svoje osobno iskustvo, on smatra da ima pravo na to, drugačije od onoga koje je Isus Krist ponudio u prvom navratu, ali Isus ga susreće u njegovoj sumnji. Nije ga odbacio. Nije rekao, Toma, ti više ne igraš u prvoj ligi. I onda se događa da Toma onda prepoznaje. I kaže ovi fenomenalne riječi.
Gospodin moj i Bog moj. Gospodin moj i Bog moj. I to je jedno vrlo snažno pitanje koje te poručuje da se pitaš. Možeš li reći da je uskrsli Isus Hrist tvoj Gospodin i tvoj Bog, kao to, kao nevjerni to? Jer kako idemo kraju ovog izvještaja, predzadnje poglavlje Evanđelja koje imamo, to je upravo zaključak koji imamo. Evanđelist želi postići sa čitateljem njegovog evanđelja. Sa svakim sumnjičavim srcem. Zato je napisao evanđelje. Zato ga je Bog pozvao. I ovo je jedno pitanje iz života. Znate kad neko kaže onom drugom, kaže vjerujem ti na riječ. Čuli ste tu frazu puno puta, možda ste i sami govorili, vjerujem ti na riječ. To je to. To znači, ja imam povjerenje u tebe, ti si dostajan povjerenje, ti si pouzdan, ti ne lažeš, poštujem te, to tako. Šta ako nekom ne vjeruješ na riječ? A vjerujem na upravo ono suprotno. Nisi pouzdan, lažeš povremeno, baš te i previše ne poštujem. I tako je prema Bogu. Vjerujem li ja njemu na riječ? Njegov izvještaj, riječi, da li mu vjerujem na riječ? Ono što je ono zapisano u svom izvještaju. Biblija kaže da Bog ne može lagati, da se ne može prevariti, da je njegov izvještaj, njegov riječ najpouzdaniji izvještaj. I da je nepovjerenje prema njegovoj riječi zapravo nepoštovanje prema njemu samom. Što mi možemo naučiti iz ovog primjera o tome? Pa, u najmanju ruku da je Bog velikodušan, da će on ponuditi dodatne dokaze nekim ljudima poput ovih kao Tomi, ali samo onim ljudima koji zaista iskreno traže odnos s njim. A ne onima koji se žele poigravati sa Bogom i koji nisu zainteresirani za odnos s njim. I na kraju kaže naš Ivan Evanđelist, još jedna stranica. Da su sva ova znamenja zapisana u njegovom evanđelju s jednim ciljem. Da vjeruješ, da prepoznaš da je Isus Hrist, Sin Božji. I da po tome onda možeš dobiti život. Ako idem slaviti Uskrs, slaviti uskrsnuće Isusa Hrista, pa to je varano pitanje. Da li ja prihvaćam ono što Bog sam kaže? Da li prihvaćam njegov izvještaj? Da li vjerujem na takav biblijski način? Srcem, umom, jesam li na svoje sumnje potražio odgovor i našao u Božoj riječi? Jesam li prepoznao da uskrsli Isus Hrist ima moć? Praktičnu moć. Znači dati novi život, novi početak. Novi početak nekome koji ima možda promašan život, koji ima promašan brak, promašan obiteljski život, propale poslove, financijski krah, zdravstveni krah, duhovni bankrot, u grijesima pred svetim Bogom. Ovaj izvještaj govori da Isus Hrist ima vlast dati novi početak, novi život. Zato što je uskrsnuće stvarno, zato što ima osobni učinak na čovjeka. I to sad znači ovo, mi svi ljudi volimo garanciju. Ivan ovdje pokazuje da Isus garantira, da on hoće i može dati novi početak. I onda dovesti tog čovjeka u blizak odnos sa sobom. Novi život, novi odnos. Vjerujem, možda znate da je Isus za sebe rekao, ja sam život. Znači, on nije samo rekao, ja dajem život. Ovo je dosta ekstremna izjava. Isus kaže, ja sam život. Šta to znači sad? Ovako malo čudna izjava. To znači da bez njega nema života, na neki način. Ovako je primjer. Ovo je moj novčanik.
obzirom da nisam jako bogat čovjek, evo ovo je jedna novčanica. To je život. Koji se nalazi u Isusu. Ako imam Isusa, imam život. Ako nemam Isusa, nemam život. Nemam novčanik, nemam novčanicu koja je novčanik. Ako nemam Isusa na tom biblijskom izvještaju, znači kao da sam ostao u prazniku, to nitko ne mogu. Promašio život, kaže. I to je na kraju ono što onaj naš prijatelj Ivan Evangelist želi postići dok nam piše i završava svoju knjigu. Da prepoznamo tko je Isus. Da je on stvarno Bog, da je on stvarno spasitelj. Da trebamo adekvatno, prikladno reagirati, nazvat se. Prepoznati ga i prihvatiti ga, priznati ga kao takvog u svom životu. Da dobijemo novi život. Znači da taj lijepi blagdan zapravo jednom postaje kao onaj svetionik koji apelira i zove i traži reakciju čovjeka. I kako da kaže da taj povijesni događaj koji je promijenio čovječanstvo, da je nemoguće da neće dramatično promijeniti život jednog pojedinca. Na kraju to kako ćemo mi reagirati, kako ću ja reagirati, kako ćeš ti reagirati, ne ovisi prije svega o tome kako će tvoja mama i tata reagirati, kako će reagirati tvoja rodbina, tvoj vjeroučitelj, tvoji prijatelji, nego kako ćeš ti reagirati. Po meni je to stvarno mjesto gdje se lome koplja. Jer ako prepoznam i prihvatim uskrsnog Isusa Krista kao ono koji jest, onda kaže ja ću konzumirati, dobiti i konzumirati život. Druga strana medalje je, ako se to ne dogodi u mom životu, to je najveći životni promašaj za mene. E pa, evo na kraju ja bih želio da svakome ovoj prostoriji ovaj Uskrs nadolazeći stvarno bude stvaran, da bude osoba. I ako već do sada to nije bilo tako, onda sada to bude vrijeme tvojeg osobnog pravog susreta sa živim Isusom Hristom. Evo ja ću naprijed se uzeti pravo da čestitam sretan Uskrs ako se do tada ne vidim. Hvala. Da se predstavimo, ime mi je Petar, 68 godina, po zanimanju sam stomatolog, a već u mirovini, i 43 godine sam u braku s gospođom, što će reći da to puno dobro. Ja sam Vesna, po zanimanju sam domaćica. Već ste čuli što radim posljednje 43 godine. Evo još jednom hvala za čestitke, za moj današnji 64. rođendan, ali upravo, kao što je rekao Ivan, mi vam danas želimo govoriti o jednom uistinu velikom i važnom rođendanu u našem životu. Za mali uvod, mala biografija, i Vesna i ja ćemo svaki reći nešto o tome. Živio sam u sretnoj obitelji, imao sam lijepo djetinjstvo, imao sam dobre roditelje, mamu, tatu, sestru i neko vrijeme baku. Išao sam u školu, završio sam gimnaziju, završio sam fakultet, zaposlenje je došlo. Ženili smo se, dvoje djece imamo i 3 unuka i 1 unuku. Što se tiče vjerskog ili religioznog života,
od kad znam za sebe, idem u crkvu s roditeljima. I to vrijeme koje sam tamo proveo, i kao dijete, a i kao odrasli, još uvijek sa čak i 40-50 godina, mogu reći, bilo mi je dobro. Išao sam na vrijeme u crkvu, odgovarala mi ona tišina, ljudi su žaputali, hodali na prstima, lijepo je mirisalo o tamjanju i svijećama, a onda kad su orgulje zasvirale, života. Međutim, jednog dana se nešto dogodilo. Evo, ja ću se još samo vratiti na jedan od svojih početaka. Ja sam iz katoličke obitelji, ne tako, rekla bih, ne tako vrijedne, manje kao što je bila Petrova obitelj, oni su išli redovno nedjeljom na misu, moji su bili više tradicionalni kršćani, boli darove za Božić, jaja i šunkica za Uskrs i tako. Međutim, evo, kad sam se oženili, ja sam se pridružila obitelji Lupijski, bili smo u istinu pravi katolički vjernici, išli smo redovito i mi, kasnije djeca, nedjeljom na misu. I tako je to trajalo godinama i bilo je dobro, čak su nas isticali kao primjer toj kršćoj crkvi. Međutim, jednog dana naša kći Marina je došla doma sa jednim papirićem i rekla je, ne primam ih obično po cesti, ali evo ovaj sam uzela, ne znam zašto, pa vi nešto pričate nekad o Bibliji, pa evo pročitajte se, ja. Zapravo, taj papirić je bila pozivnica za evangelizaciju koju će obaviti, odnosno da će biti predavanja, naš dragi prijatelj, sadašnji, i mogli bismo reći gotovo duhovni otac, Fred Kovar. To je za nas bilo nešto sasvim novo i povela nas je na jedan sasvim novi put. Na tom papiriću koje je Vesna spomenula, tema je bila zaista zanimljiva. Jer iako smo išli u crkvu, a ušla na jedno uho i zašli na drugo uho, izašli smo iz crkve, bili smo zadovoljni, svoju dužnost smo obavili. Ali na ovom papiriću je pisalo jedan dan predavanje i propovjede. Ko je Bog? Na drugom, zašto Isus? Na trećem, što je grijeh? Čak je spominjali čistilište. To nam je bilo zanimljivo, jer takve teme nismo nikad slušali u crkvi. I kako Vesna i ja uglavnom svugdje idemo zajedno, tako smo i tu krenuli. I to je jedna olakotna okolnost, jedan blagoslov. Tamo smo došli i predavanje držao Amerikanac. Prvo nam je bilo čudno šta Amerikanac može nama reći o kršćanstvu, pa valjda mi znamo sve. Išli smo na vjeronauk. No, on je odmah na početku rekao, nemojte vjerovati ono što vam ja govorim, nego gledajte što piše u Bibliji, jer smo svi dobili Novi Zavjet, čekao nas je na stolici. To je bilo vrijeme, poslije rata, svi smo bili, ajde recimo još malo u strahu, šta će biti sa državom, šta će biti s nama. I evo, to mene je baš dobro došlo da ojačamo svoj duhovni život, koji je, kao što sam rekao, bio u mojoj ocjeni dobar, ali onda sam nakon tih predavanja, nakon 7 dana, shvatio da ja, kao i Vesna, o Bibliji ne znamo ništa. Da Boga kakav je, što je učinio za nas, uopće ne poznajemo. I to je onda nama zapravo u jednu ruku i strah, duhovni strah, jer od uvijek smo vjerovali da nakon smrti nešto postoji. Pa valjda to Bog će se pobrinuti, pa valjda će se crkva pobrinuti, pa valjda će se naš ljubit za to pobrinuti. Ali tu smo saznali čisto nešto novo i to je u nama izazvalo kaos jedan. Šta sada napravimo? I opet smo krenuli zajedno na predavanja, čitanje Biblije i istih ljudi koji su organizirali to što se dogodilo u toj dvorani na Globusu, u Globusu. I tada smo u stvari počeli koristiti naše Biblije koje su doma stajale, kao lijepi dio namještaja,
I bilo nam je sve zanimljivije i zanimljivije, jer to ima smisla kad vam neko pomaže, kad vam neko tumači koji to razumije i koji to zna. I napredovali smo, da tako kažemo, na tom području koje nam je bilo toliko siromašno, a mi smo mislili da smo znali. Dapače, mislili smo da smo dobri kršćani, zato jer nismo bukvalno nikoga ubili, nismo ništa ukrali i ona stara štapalica bolji sam od svoga susjeda. To je tako lijepo. Živiti u tom uvjerenju, a kada se to sruši, onda ne damo ste na ničemu. Evo, ja bih se još malo vratila na taj naš prvi susret za proučavanje Biblije na Velesajmu. Za nas je to bilo, koliko god je bilo dobro i vidjeli smo da je to nešto sasvim posebno, toliko je bilo i teško suočiti se s paradoksom, da smo mi bili u svojoj crkvi dobri primjerni vjernici i kao osobe i kao obitelj, a zapravo počne shvaćati da se nikada nismo susreli osobno s Isusom. Počneš se pitati, a što je sadržaj te vjere ako ja nemam osobni odnos s Isusom? Što je grijeh? Znate kako je to izgledalo tamo? Pa uvijek smo se malo šalili pa smo rekli, dobro, pa bomo se spovedili, pa valjda dragi Bog ih neke otpusti. Tako je to bilo. Ja vam sad moram priznati istinu, iako zapravo to ništa dobro ne govori o meni kao vjerniku, ali hoću vam samo reći da čovjek odjednom počne shvaćati grijeh ozbiljno. Nije to postiću, činit ću dobro djela, pa će dragi Bog postiti. Ne, grijeh je nešto vrlo ozbiljno u našem životu. I to kad shvatiš, onda je jako teško. I niko ti ne obećava da će sada, kad smo to shvatili, kad smo se obratili, biti divno i krasno, sad smo mi na konju. Ne, sad tek počinje teški dan. Ali teški dan za koje znaš da nisi sam, da više nikada nećeš biti sam, da je bi neko s tobom. Oprosti, tako je malo teško govoriti, ali za mene je taj prilaz bio traumatičan u istinu. Znaš da imaš svoga spasitelja na svojoj strani. Uvijek, i kad on ja kažem Isuse, njegov duh je tu. On je uvijek tu. To nikada prije nisam imala u crkvi i za mene je to bilo nešto prekrasno. Nešto što je u istinu iz temelja, s dubokog, kako god hoćete reći, promijenilo moj život. I svakome bih, u istinu svakome preporučujem, pokušaj, susretni se s Isusom, s osobno s Isusom. To je nešto što nema usporedbe nišći na ovome svijetu. Jesna je malo ubrzala. Evo ga, ja sam stao tamo gdje smo počeli proučavati Bibliju. I onda je došlo do toga da smo počeli neke stvari shvaćati jer smo učili. Ako uzmete samo 10 zapovjedi i po njima prođete, vidjet ćete da o svakom smo zagriješili. A onda iz Biblije, Božje riječi saznamo da je jedan grijeh, bilo koji, nas odvaja od Boga. Da mi nismo nikad s Bogom vidjeli. Iako smo mislili da jesmo. I šta sad napraviti? Ili došli smo u dilemu, ili vratiti se natrag, ili prihvatiti ovo sada što smo učili i naučili iz Biblije. Nismo mogli sjediti na dvije stolice. Božja riječ kaže, kao što je rekao propovjednik, ko ima Isusa ima život. Ili se vratiti na staro, nisam siguran, možda ću biti spašen ako dovoljno djela napravim. To je sistem lage koji smo stalno olako prihvaćali, a nismo nikad bili sigurni. I tako je došlo jednog dana, bar kod mene, ne znam će reći kako je kod nje, da u razgovoru sa tim prijateljima koji su nas poučavali,
da me nekog vremena, jer to godinu dana ili koliko je trebalo, pitao me oštro, jesi ti spašen? A ja sam počeo s onom poštapanicom, pa, što je opet vodilo, možda jesam, možda nisam, on je rekao, pitam te, jesi li ti nisi imati dvije mogućnosti? I onda sam mi rekao, da, spašen sam, zato je Božja riječ kaže. I tada mi je kamen pao do srca. Konačno sam to izgovorio i jednom kad sam to izgovorio, krenulo je. Tako smo došli do Isusa i krenuli smo dalje ići u ovu zajednicu bez obzira kako se onda zvala, jer u njoj su bili ljudi koji nisu poznavali Bibliju, Božju riječ, nego su htjeli je naučiti, bili su učenici i drugo, vjerovali su u ono što Božja riječ kaže. A jedino u okruženju u kojem se nalazite možete napredovati, jer poznata je formulacija da kršćani žive u ovom svijetu, ali nisu od ovoga svijeta. Jer ako smo spašeni, znači čeka nas neki pravi svijet, neki pravi život i to Bogom. Pa mislim da smo vam već onda rekli, ali evo ja bih samo rekla jednu stvar koju mislim da je vrlo važna za kraj. Često ćete puta čuti kad ljudi govore, ma Bog je ljubav, Bog je dobar, Bog će sve oprostiti. To je istina i nemojte nikada drugačije misliti o tome. Ali kad kažemo Bog je ljubav, to nije točka, to je zaraz. Bog jest ljubav i ono sve može oprostiti, ali Bog je pravednost i on će sve oprostiti onda kad se svojim teretom grijeha dođete osobno k njemu i zamolite oprost. Jer Bog ne posipa oprost okolo onako kao što sijač sije žito. Bog oprost od grijeha daje svakome ko zamoli, baš svakome, ali osobno. Ne može nitko za vas izmoliti oprost. Niko ne može za mene pojesti ručak, ne može niko za mene popiti čašu vode i stvari koje samo osobno možemo obaviti. I to je jedna od tih stvari, doći svom spasitelju, svom otkupitelju i reći pripremiti svoj život. To moramo učiniti. Divno je, radosnu pjesmu nadahnuje, pjevam često veseli me, kad čuje Isus to drago ime, njegovo ime, volim ja, njegovo srce dobro zna, sve moje grijehe proste, Isus na križu za sve platio je. Isuse, ima si ti, Isuse, moj voljeni, Isuse, neka sveti nanese to ime Isus, nek slavi se